Zagađenje prirode u Bosni i Hercegovini dalje je veliko. Divlje deponije su posvuda, otpad se baca ili odlaže bez bilo kakve odgovornosti ili svijesti. Zakon nema ili se ne provodi. Kazne ne stižu nikome, a rijeke ili druge vodene površine gotovo bez izuzetka zatrpane su smećem. Kada je u pitanju grad Mostar, problem zagađenja vodenih površina, odnosno rijeke Neretve, rješava se uvođenjem kolektora. Rijeka Radobolja protiče kroz Mostar, a ulijeva se u Neretvu ispod starog mosta. Voda iz Radobolje se za vrijeme turske uprave nad ovim područjem koristila za natapanje, ali i za piće jer je postojao vodovod koji je opskrbljivao zapadni i istočni dio obale Mostara. Sada je Radobolja jako onečišćena zbog ispuštanja otpadnih kanalizacijskih voda. Sa čišćenjem njenog korita od Duma pa sve do starog mosta započelo se danas. Preduzeće Komos koje se brine za čistoću ovog grada nastojeće da očisti ovu rijeku kako bi mogla da doživi sjaj koji je imala prije. Korito natrpano plastičnim bocama, kao i granama, ometa protok rijeke i stvara ružniju sliku ove prirodne ljepotice u Mostaru. Kako se ova rijeka ulijeva u Neretvu, od velikog je značaja njeno očišćenje kako ne bi prenosla otpad u ovu zelenu rijeku. Iz preduzeća Komos DD Mostar ističu kako u ljetnim mjesecima posla ima čak za 50% više, te da i veliki broj turista doprinose ovim statistikama. Čak polovica građana Bosne i Hercegovine nije obuhvaćena organiziranim prikupljanjem otpada. Nekima je skupa naknada od 5 eura mjesečno, ali bacanje u prirodu bi moglo u konačnici biti najskuplje jer su kazne od 500 do 5000 eura. Iz preduzeća Komos DD kažu kako zakone u našoj zemlji ne treba pooštravati, niti uvoditi nove, već samo oformiti redare kako bi se bar osnovne stvari kada je u pitanju odlaganje otpada usvojile.